Roditelji osnovnoškolaca s područja Ivanić Grada ni ove godine nemaju briga sa nabavkom udžbenika. I ove godine su ih dočekali udžbenici na školskim klupama. Potez je to gradonačelnika grada Ivanić Grada gospodina Javora Bojana Leša, čime još jednom pokazuje koliko grad brine za najmlađe. Pa evo ga, moram reći da sa cijelim projektom dodjele besplatnih udžbenika mi smo krenuli još prošle godine. Ove godine smo samo nastavili sa njim dalje. Upravo sada u razgovoru sa ravnateljicom mogu izraziti zadovoljstvo da je većina tih udžbenika koje smo prošle godine kupili zapravo raspoloživa i u ovoj godini, što znači da su i djeca i roditelji čuvali udžbenike i to mi na neki način pokazuje da je cijeli projekt imao smisla i da ćemo zapravo ovaj četverogodišnji projekt bez problema na kraju izgurati do kraja i da će i ove godine kao i sljedećih godina, a kao i prošle godine djeca u Ivanić Gradu u svim osnovnim školama dobiti udžbenike. Financijski gledajući za grad to je bilo određeno opterećenje. U prvoj godini smo izdvojili oko 800.000 kuna, u ovoj godini smo dokupili udžbenika nekakvih u vrijednosti oko 200.000 kuna, ali s obzirom na situaciju u državi, s obzirom na teška vremena. Besplatne udžbenike dobili su učenici svih osnovnih škola s područja grada Ivanić Grada. Roditelji djece koja polaze osnovnu školu u Ivanić Gradu, Žeravincu, Grabarju, Ivaničkom i Posavskim Bregima pozdravljaju ovaj hvalevrijedan potez gradonačelnika Leša. Mi smo ove školske godine povećali naš broj učenika što se tiče redovne nastave, jer smo upisali 44 prvačića. Osmi razredi koji su nam otišli bili su, mi to kažemo, malo tanji. Osim toga, upisali smo u školi, postoji glazbeni odjeli, znači 96, znači za 2 više učenika u glazbenu školu. A što se samog projekta udžbenika tiče, mislim da je to hvale vrijedan projekt koji se, evo, mislim, slušala sam gradonačelnika i nastavlja. Učiteljima naravno da nije bilo teško, a roditeljima jako puno znači. Ja moram reći da su naši učenici jako i čuvali svoje udžbenike, to ne znači da ih nisu koristili, ali da stvarno nismo imali uništenih udžbenika, tako da smo evo za sve učenike od 2. do 8. već podijelili, a prvašići, to je ipak njihov danas prvi dan, čekaju udžbenici na njihovim klupama. Danas dolaze sa školskim torbama praznim prvi puta i odlaze sa punima. Ove godine upisali smo 29 učenika u prvi razred i oformili 2 razredna odjela, što je izvrsno. Drago nam je da ipak ne opada nam trend upisa učenika u prvi razred. A čujte, u današnje vremena uopće bespotrebno je govoriti koliko to roditeljima znači dobiti besplatne udžbenike. Naravno da je to uvelike olakšalo jer imamo mnogo roditelja koji u školi, baš kod nas, imaju 2, 3 i 4 djece. Znadete koja je to stavka za kućni budžet. Gradonačelnik Leš naglašava kako su proračunska sredstva predviđena i za ovu godinu, a izdvojena za prehranu u školama na području grada. Tako je prošle godine izdvojeno duplo više sredstava za prehranu djece, te je time cijena obroka duplo smanjena. Mislim da mogu sasvim sigurno reći, a vjerujem da će to potvrditi i ravnateljice, da u Ivanić Gradu sasvim sigurno u školama nema gladne djece i da svi imaju i tople obroke i sve ono što im treba da im je u našim školama, u našem gradu omogućeno. Osim besplatnih udžbenika i u pola smanjene cijene prehrane, djeca s područja Ivanić Grada tjelesnu nastavu pohađaju u uređenim sportskim dvoranama. Tako je u tijeku priprema za početak radova na sportskoj dvorani u Posavskim Bregima, čime će i djeca osnovne škole Posavski Bregi nesmetano uživati u sportskim aktivnostima.